da je Bosna i Hercegovina kao država, cijela nacionalni park, dovoljno govori i vodopad iza naših leđa. Radi se o vodopadu rijeke Blihe, koji je visine nekih 50 metara, gdje voda strmoglavo pada iz ove litice, gradeći veličanstveni vodopad koji svake godine okuplja sve veći broj avanturista, ljubitelja prirode, koji dolaze ovdje na ovo mjesto slikati se i diviti se ljepotama ovog kraja. Za BN televiziju iz Sanskog mosta, Stanislav Jakica. Dobar dan, ja sam Amar Alagić, dolazim iz Bihaća i danas smo došli na vodopad Blihe da iskoristimo lijepu nedjelju sa porodicom uživanja. Šta mislite koliko je ovo mjesto eksploatisano u turističke svrhe i u čemu je njen najveći značaj? Pa mislim da što se toga tiče da puno ljudi ne zna za ovo mjesto i da nije baš turistički prezentovan, koliko bi moglo biti, koliko bi se moglo iskoristiti. Pa, ja sam Kamić Ilmo, bavio sam se nešto poljoprivredom i rudarstvom. U rudnik sam provo negdje oko 22 godine. Kakva vi vremena pamtite iz one bivše države i koliko vam je bilo važno što ste odrasli uz ovu rijeku lijepu? Pa čuj, ovo je bilo kao djetinjstvo, ja sam ovdje volio fatjet ribe i tako da sam i volio ovaj, počeo praviti ovaj mlin i tako smo prije rata napravili ovaj mlin. I išli smo tražiti odobrenje da mi to pravimo. Nas je 14 ljudi pravilo ovaj mlin. I kad je smirio se rat, onda smo opet obnovili ovo i krenuo je dalje da se radi taj mlin. I tako da smo ovdje probali fini dana i svaki dan smo ovdje. Gdje su ljudi donosili žito da melju ovdje kod vas? Sjećate li se tog vremena? Pa sjećamo, to je i sa Grdenovaca, Lušt, Palanke, Svalklen, ovdje mjestani. Gore, u onaj mlin. Pa u ovaj mlin i dolazili svi ovdje. Svi su mlinili. I još je bilo mlina, vamo doli jedno 20 minuta bilo. Dobar dan, ja sam Duško Mijatović, rodom opština Sanski most, selo Bojište. Po čemu je značajan ovaj vodopad na ovoj rijeci? Jeste li prvi put ovdje? Pa prvi put sam ovdje. Bilo je to, čuo sam za to, prošao sam 1000 puta ovdje, ali nije to toliko bilo atraktivno koliko je to sad u zadnje vrijeme, u zadnji možda 5-60 godina, kako je to ovdje urađeno i baš je fino. Ima čovjek stvarno šta da vidi i da može prenijeti nekom drugom, da stvarno ima šta da vidi i da posjeti to, da ostavi utisak bako za